Živčana pozornost, prijatelji moji. Danas imam iznimno vruću vijest za vas, i vjerujte mi, to je ona vrsta vijesti koja ubrzava srce svakog navijača Hajduka iz Splita. Znate li onog obećavajućeg igrača, punog talenta, koji je pod svjetlima reflektora i privlači interes raznih klubova? Pa, govorimo o Rokasu Pukštasu, mladiću od samo 19 godina koji je tema razgovora. Vijest je da prava poplava klubova pokazuje interes za angažman mladog talenta iz Hajduka. Da, mnogi su skauti već bili prisutni na posljednjoj utakmici protiv Gorice u Poljudu i kažu da je Arsenal iz Londona prvi pokazao interes, zahvaljujući našem dragom Bori Primorcu, šefu akademije Luka Kaliterna, koji je ostavio svoj trag na bojištu. Ali, to nije sve, prijatelji moji. Moćni klubovi poput Manchester City-a, Chelsea, Newcastle-a, Milana, Intera, Rima, pa čak i Paris SG nalaze se na listi onih koji su zainteresirani za Pukštasa. I ne možemo zaboraviti klubove iz Amerike i arapskih zemalja, možda čak i Real Madrid, Barcelona i Bayern, koji bi se mogli pridružiti toj utrci za talentiranim mladićem. Fascinantno je kako se ova vijest brzo proširila, zar ne? Ali, složimo se, kad su u pitanju veliki igrači, tajnost je ključna riječ. Klubovi uvijek čuvaju sve u tajnosti, ne žele da itko zna koje igrače traže, kako bi izbjegli konkurenciju. Međutim, uvijek se pojave oni skauti koji žele samo promociju, bez ikakvog ovlaštenja, samo da bi se istaknuli na tržištu. Ali idemo, ljudi! U posljednjih 15 godina, klubovi su koristili razne alate i resurse kako bi pratili igrače, čak i prije nego što ulože u neki talent. Imaju mnoštvo informacija, pokazatelje igara i treninga, kao i povjerljive obavijesti o vještinama i karakteristikama igrača. To je stvarno prava ludnica nogometnog svijeta. A mi, navijači Hajduka i Splita, s nestrpljenjem očekujemo da saznamo što će biti s našim dragim Pukštasom. Budite s nama, pretplatite se na naš kanal kako ne biste propustili nijednu novost i zajedno navijajmo da Hajduk i dalje otkriva velike talente svijetu nogometa. E, ljudi, jeste li uzbuđeni da saznate koji će biti sljedeći cilj Rokasa Pukštasa? Ostavite svoje komentare dolje i ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako ne biste propustili nijedno ažuriranje. Do sljedećeg puta i neka Hajduk Split doživi još više uspjeha.